Dragi gledatelji, u današnjoj emisiji želim preporučiti jedan izvanredan prirodni lijek kojeg ja redovito koristim u radu sa mojim pacijentima, a može vam značajno pomoći ukoliko imate bolesno koljeno. Zapravo, ukoliko imate bilo koju bolest i oboljenje koje se naziva artritis, artroza i sl. I za pretpostavit ćemo da imate bolove, otekline, upale u vašem koljenu i da vi šta god da radite mjesecima, godinama, vam se situacija pogoršava. Jer vi ne znate utjecati na vašu upalu, vaše probleme na najbolji siguran način, a današnjoj emisiji će biti izvanredan prirodni lijek. Saznaćete koji je to prirodni lijek, koji su njegove zdravstvene blagodati. Kako se taj prirodni lijek koristi, to ću vam reći na kraju emisije, jer je jako bitno za reći, i čak ću vam reći koje osobe ne smiju konzumirati ovu vrstu prirodnog lijeka radi potencijalnih nuspojava. Želim da danas prepoznate i upoznate jednu biljku koja se naziva cimicifuga, koja još ima naziv Actaceae racemosa, ili još ju možete naći pod imenom crni kokoš. Ono što je danas interesantno za reći, ova vrsta biljke je podrijetlom iz Sjeverne Amerike i prva saznanja o njezinim nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima zapravo dolazi od onih nativnih Indijanaca. Nativni Indijanci su primijetili davno da kada uzimaju ovu vrstu biljke u obliku čajeva, tinktura ili drugih vrsta verzija, vi imate značajno smanjeni probleme sa zglobovima. Nisu manje bolili leđa, kukovi, koljena, jer su primijetili, i to naravno ide sa koljena na koljeno, kako ova vrsta biljke smanjuje probleme sa upalama. Jer ključ vaših problema između ostalog će biti upala. Upala uzrokuje bolove, otekline i ukočenost, međutim vi kada uzimate ovu vrstu biljke, budite sigurni nakon određenog vremenskog perioda da će vam imati manje bolova, ukočenosti i oteklina, specijalno u situacijama vezanim sa vašim koljenom. Vodite računa isto tako da ova vrsta biljke, Indijanci su je koristili za različite indikacije, od liječenja upale grla, malarije, prehlade, te za regulaciju menstruacijskog ciklusa. I kada kombinirate isprekidani post i kombinirate recimo konzumiranje crnog kokoša, vaši zglobovi će biti puno bolji. Izvanredan je prirodni lijek za specijalno sve vas koji patite možda od potencijalno osteoporoze. Ovaj prirodni lijek će vam pomoći. Isto tako je izvanredan prirodni lijek za sprečavanje nastanka grčeva. Apsolutno se može koristiti crni kokoš. Vodite računa da ovaj prirodni lijek za nesanicu, smanjivanje rizika od dijabetesa i sindroma policističnih jajnika. Smanjuje anksioznost i depresiju, a hormon serotonin je odgovoran za osjećaj ugode i blagostanja. Studije pokazuju da crni kokoš stimulira rad serotonina i na taj način smanjuje stres, depresiju i anksioznost te potiče osjećaj ugode i sreće. Izvanredan je prirodni lijek za jetru, za bubrege, za srce, krvne žile i puno toga što vam danas u emisiji neću pričati. Ključ je da shvatite da vaši bolni zglobovi i recimo bolesna koljena će ići na puno bolju situaciju ako uzimate sami crni kokoš. Kako se zapravo uzima crni kokoš? Možete ga kupiti u obliku tableta, tinktura, ekstrakta ili čaja. Važno je kupiti biljne pripravke od uglednih proizvođača koji osiguravaju da njihovi proizvodi su vrhunske kvalitete. Opća preporuka je da se između 40 i 80 mg dnevno koristi kao standardizirani ekstrakt koji kupite u dućanima zdrave hrane. Dakle, ključ u bilo kojem liječenju prirodnog tipa biti će redovito konzumiranje kvalitetnih proizvođača. Znati, nažalost, veliki broj prirodnih lijekova koje vi kupujete nema nikakav utjecaj na vaše zdravlje. Konkretno znači da kupujete prirodne lijekove na pamet, uzimate ih na pamet i uzimate ih od loših proizvođača, loše kvalitete. Realno kad vi takav prirodni lijek uzmete, zaboravite da će vam nešto pomoći. Tako i ovaj crni kokoš. Ako ste vi uzeli crni kokoš da bi sebi pomogli kod bolnih zglobova, a ako je od lošeg proizvođača, loše kvalitete, nema nikakav utjecaj na vaše zdravlje. Ako koristite tinkturu, uzmite količinu koja je jednaka 2 do 4 ml dnevno i ta se količina može uzimati 1 do 3 puta dnevno, pomiješana u vodi i čaju. Recimo, tinktura je jednostavan način unose crnog kokoša. Evo vam još jedna informacija. Možete popiti specijalnu vrstu, ajmo reći, čaja, a koji ćete mi od danas naučiti jednu novu riječ koja se naziva dekokcija. A dekokcija je zapravo riječ koja govori kada vi imate dijelove biljke, tvrde dijelove biljke, kao što je recimo crni kokoš, i radite recimo
Čaj od crnog kokoša nazvat ćemo ga dekokcija. Zašto? Jer ovi tvrdi dijelovi biljke, kada ih pravite, vi njih morate iskuhavati puno dulje. Zato ću vam preporučiti, uzmite 300 ml vode i stavite 2 male šičice korijena od crnog kokoša u vodu. Zakuhajte, smanjite vodu na minimum i iskuhavajte ovakvu vrstu korijena od crnog kokoša 20 do 30 minuta. Nakon toga ćete imati dekokciju koja mora biti izuzetno krcata nutrijentima i ovakvu vrstu napitka pijete 1 puta dnevno. I onda će vaše koljeno biti na puno boljoj situaciji. Recimo, ako konzumirate 30 dana zaredom, pa napravite recimo 15 dana pauze, pa opet možete ići iz početka. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.